IKM Veliko Buno to je jedna, jedna od naših prvih uh, velikih akcija uh, s kojom se ponosimo. Dakle, mi smo dobili ovaj zapoje za napad na Veliku Bunu. Tu je sudjelovao ovaj dio naše pričuve koji je čekao ovaj uh, dakle tu smo se mi već ovaj malo i bolje organizirali, čak smo imali ovaj i topničku bitnicu, odnosno mi minobacačku bitnicu, L ovaj i e, napadali smo dakle tu vojarnu dva dana e, na kraju ja sam ovaj prvi čovjek koji je ušao u vojarnu u velikoj buni koji je razoružao njihovog zapojenika. Ovaj, na kraju sam taj pištolj ovaj, predao svom zapovjedniku faberu koji je na viteški način jel, vratio nazad njihovom ovaj, njihom taj pištolj kao ono čast poštovanje viteštvo jel Ovaj, međutim, ja sam nakon toga, kako sam predao za paniku, ovaj, taj pištolj, oni su, dakle, bilo je tu još ono sporadične borbe i tako. Oni su izlazili i počeli se predavati. Ovaj, ja sam sam išao čistiti vojarnu. Da mi to neko danas kaže da idem sam čistiti jednu vojnu bazu, ja bih rekao da nije normalan. Mislim, temeljno neće u... zapovjedi si ušao prvi ili pa, si ono, ne, na glavu. Ne, to je bilo, to je bilo srce, je bilo dakle ovaj, moj zapojnik je krenuo prema, prema njihovom zaponiku, Ovaj, naravno da sam ja štitio ovaj, i zapojnika i kajem još je tu bilo sporadične putnjave, Bilo je dakle njihovo skladište je bilo ovaj, zapaljeno pa je tu isto ovaj, bilo eksplozija i pućnjave i tako dalje. Ja sam išao čistiti vojarnu sam. Jel? Ja sam u jednom trenutku naišao na jednu kampanjolu, ja nisam tada znao ovaj čija je to kampanjola jer smo bili izrešetali dosta ta vozila tako da ovaj e, ja sam zarobio jednog vojnika ovaj, koji se tada nalazio u toj jednoj prostoriji ovaj, bacao je dakle oružje imao oružje kod sebe dakle ja sam ga ovaj, razoružao ja sam ga natjerao jel da e, prikuplja snajperske puške i PKT sa optikama ovaj, u to vozilo. Jel? I onda smo ovaj, izašli sam s tim vozilom van. Ja nisam znao, ovaj, to se kasnije sam doznao i pokazalo se, u stvari to je od, bio od zapojnika vozilo sa kutijom, sa vojnim tajnama i tako dalje, koje su kasnije ovaj, puno pomogle uh, naš, našoj vojsci, našoj obavještajnoj službi i tako dalje. Kad smo mi osvojili vojarnu, onda Uh, su nam rekli, ok, sad ste vi osvojili vojarnu, sad vi možete ići, a vojska će preuzeti. Jel? Međutim, ovaj, nije baš bilo vojske okolo, bar je, ja nisam vidio, bez obzira što sam sa zapadnikom Faberom obilazio sva, sve točke ovaj, napada jel, na vojarnu. Jel? Ovaj, pa smo išli od mjesta do mjesta pa smo malo pucao tu, malo pucao tamo i tako, jel? Ovaj, kad smo, dakle, s obzirom da mi nismo imali oružje, onda je, dakle, naša jedinica poslala zahtjev, rekli su, ovaj, ako hoćete oružje, pošaljite zahtjev ministarstvu obrane, jel? I dok je taj zahtjev došao, mi smo se vratili nakon par dana u vojarnu, više ničega bilo, nije bilo, ja, ne? Klasikica. Ovaj... Uh, Vi ste valjda jedini koji ste slali taj zakon. Da, da, da. Uglavnom, ovaj, uh, kako smo još išli po toj vojarni, ja sam našao jedan zdrašetani kamion i na tom kamionu, dakle, sa, sa zadnje strane su bile kutije SDO, dakle, ovog suhodnevnog obrka. Jel? I onda kad sam maknuo kutije, vidio sam da su iza tog, tih kutija sanduci sa puškama. Jel? I on sam nazvao Zapojnika i rekao, Zapojniče, naš sam oružje. Kaže on, ne dopuštaj nikom da priđe. Ne? I tako smo, ovaj, ponosi se s time, što i na taj jedan način sam opet ovaj, uspio da nekako ovaj, naoružamo našu jedinicu. Čekaj, tjubi. to je bilo kad ste se vratili, ha? Tako je, da. da, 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 da. Kad smo se vratili. ne? Uh da ta bitka za vojarne zapravo je preokrenula domovinskog dominsko. Pa grata. je, je, je. Da i ovaj, ta, ta vojna baza je bila dosta važna, ona bila ovaj element uh, gdje su mogli slušati ovaj, na području veliki dio Hrvatske su mogli slušati ovaj. A to je I danas je hrvatska da. vojska i dalje. Da, da, dalje da. tamo je sada da... srećnica za dobište djelovanje. Dakle jedni od dečki koji se ponosim da sam isto podučavao.